Pozdrav svima! Ovaj put vam donosim recept za domaću tjesteninu od samo 2 sastojka. Ako volite mediteransku hranu i umake, onda je ona neizostavan dio vaše kuhinje. Dosta se razlikuje od kupovne tjestenine, tako da ako niste do sada, obavezno probajte napraviti svoju tjesteninu. Prije nego što počnemo, zamolila bih vas da me podržite i besplatno se pretplatite na moj YouTube kanal. Uključite i zvonce kako bi uvijek bili obavješteni kada objavim novi video. Ukoliko nikad niste pokušali napraviti svoju tjesteninu ili želite provjeren recept, ostanite sa mnom do kraja. Od sastojaka će vam trebati brašno i 2 jaja. Prosijte brašno i u sredini napravite udubljenje, a zatim izlijte jaja. Mijeste rukom da se sastojci povežu dok ne dobijete kompaktniju smjesu koja se lijepi za ruku. Zatim nastavite mijesti kako bi oblikovali tijesto u loptu. Mijesite tako što kupite višak brašna iz zdjele. Kada ste pokupili svo brašno i umjesili tijesto, oblikujte ga u loptu. Tijesto je potrebno mijesti nekoliko minuta sve dok ne postane glatko. Ovaj postupak je od velike važnosti jer se tijekom miješanja formira glutenska struktura koja je bitna za teksturu tjestenine. Nakon toga pobrašnite radnu površinu i razvaljajte tijesto na debljinu oko 2-3 mm. Ovaj recept je jednostavan, temeljan i ne mijenja se. Ono što se mijenja je kvaliteta brašna, veličina jaja i vlažnost zraka. Važno je samo znati kakvu konzistenciju želite postići, pa ćete tome prilagoditi i ostalo. Jaja možete koristiti bilo koje srednje veličine, ako imate domaća još bolje, jer što im je kvalitet bolji, bolje će biti tijesto. Domaća tjestenina je toliko bogata ukusom da me oduševi svaki put iznova. Ako niste do sada, svakako probajte napraviti svoju tjesteninu, sigurna sam da će vam biti neizostavna na trpezi. Ne zaboravite da je važno da vam tijesto bude pobrašnjeno kao i radna površina kako se ne bi lijepilo i pucalo. Razvaljano tijesto ostavite sat vremena da odstoji kako bi se prosušilo. Kada se tijesto prosušilo, urolajte ga pomoću oklagije, prerežite na pola i spremno je za rezanje. Rezance režite na željenu širinu, ja više preferiram tanje, nekako mi budu ukusnije. Izrežite i preostalo tijesto, a vaši brzi domaći rezanci su spremni za kuhanje. Kao što sam navela, možete je odmah kuhati, a možete je ostaviti da se prosuši i kuhati sutradan. Domaća tjestenina je jedna od najboljih stvari koje možete sami napraviti, a idealna je uz svaki umak. Odlična je uz bolognese, salsu ili pesto, ovisi sve koji umak volite. Ako vam se recept sviđa, ne zaboravite da mi ostavite like i besplatno se pretplatite na moj kanal. Možete me zapratiti i na Instagramu, moj profil je prahnulu.me i obavezno mi šaljite slike vaše tjestenine. Nadam se da ste uživali, veliki pozdrav!